Ovdje ne govorimo o ukidanju prava, ovdje govorimo da treba ukinuti prava onima koji su ih zloupotrijebili i svakako to zahtjeva pojačanu ulogu kontrolnih organa, inspekcija prevashodno. I naravno da smo razumjeli poruku koju su nam ljudi rekli, dakle mi nismo to prezentovali kao mjeru, uopšte nije bila mjera, o njoj se nije razgovaralo, niti je to bilo na dnevnom redu onog što je prezentovala vlada, to smo čuli od samih privrednika. Svjedoci smo da određen broj koristi biro za zapošljavanje upravo zbog zdravstvenog osiguranja i da se godišnje negdje oko 80 miliona izdvoji iz budžeta Republike Srpske i vlade Republike Srpske za zdravstveno osiguranje nezaposlenih.